Večeras su ovdje u Grudama predstavnici 30 općina donijeli odluku o uspostavi Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. Hrvatska zajednica Herceg-Bosna se, kako je kazano u odluci, uspostavlja kao politička, kulturna, gospodarska i područna cjelina. Ovu zajednicu čine općine od Neuma do Busovače, Fojnice, Kreševa i Kiseljaka. Zajednica će, kako je rekao u uvodnom izlaganju Mate Boban, štovati demokratski izabranu vlast Republike Bosne i Hercegovine sve dotle dok državna neovisnost Bosne i Hercegovine opstoji u odnosu na bivšu ili eventualno neku buduću Jugoslaviju. Zajednica će, kako je rečeno, štovati sve važeće međunarodne zakone koji su temelj suvremenih civilizacijskih odnosa. Hrvatska zajednica Herceg-Bosna obuhvata više od 50% hrvatskog življa u Bosni i Hercegovini. A ako se ovome doda da je nedavno organizirana i Hrvatska zajednica Bosanska Posavina koja obuhvata više od 130.000 Hrvata, onda su ove dvije zajednice obuhvatile praktično sav hrvatski živalj sadašnje Republike Bosne i Hercegovine. Obrazloženje za organiziranje zajednice je jednostavna. Uslijed sveukupnog stanja i neposredne ratne opasnosti, kaže se u odluci, i agresije na hrvatski narod, a u cilju objedinjavanja svih političke aktivnosti na obrani suvereniteta Bosne i Hercegovine i jačanja hrvatskog korpusa, osniva se zajednica Herceg-Bosna. Predstavnici ovih općina ovdje u Grudama večeras smatraju da bi svako dalje iščekivanje slabilo poziciju hrvatskog naroda. Mora se i Europi i svijetu pokazati koji su to povijesni i kulturni prostori u Bosni i Hercegovini gdje je budućnost hrvatskog naroda. Mi jednostavno ne tražimo nikakvu etničku podjelu Bosne i Hercegovine. Mi hoćemo Bosnu i Hercegovinu, do sad nekoliko puta kazano, kao nezavisnu državu u postojećim granicama, a unutar hrvatski narod da ima pravo na sebe u kulturnom, gospodarskom, političkom, svakom drugom smislu da bude narod sa svim onim urecima suverenosti koji svaki narod ima.